Slobodni izbori i njihov rezultat dokaz su legaliteta civilne vlasti koja je uspostavljena nakon izbora. 27. srpnja iste godine donesena je odluka novoizabranih vlasti o ukidanju ćiriličnog pisma u javnoj uporabi, to jest odluka po kojoj je hrvatski jezik postao službenim. Isto je potvrdio i općenarodni zbor kojem su prisustvovali mnogi politički i javni uglednici. Narodni zbor potvrdio je i smjernice o budućnosti u ovoj regiji. Malo je poznato o događajima u središnjoj Bosni i borbi srednjobosanskih Hrvata za opstojnost na stoljetnim ognjištima. U oblasti Žepča, Zavidovića, Maglaja i Komušina živi preko 40.000 bosanskih Hrvata. S početkom agresije Srba na hrvatske prostore, bosanski Hrvati ovog područja odmah su počeli samoorganizirati obranu domovine. Tijekom Domovinskog rata 1991.-1992. u Hrvatskoj bosanski Hrvati iz središnje Bosne bore se kao dobrovoljci na svim hrvatskim bojištima, a Hrvati iz središnje Bosne raseljeni širom svijeta na razne načine pomažu obranu domovine od srpskih osvajača. Srbi i Jugoslavenska narodna armija pripremili su se za osvajanje Bosne i Hercegovine. Hrvati iz središnje Bosne pratili su razvoj ratnih operacija u Sloveniji i Hrvatskoj i već su tada bili spremni za obranu svojih domova. Nakon dobivenih izbora, civilnu vlast u ovoj oblasti organizira Hrvatska demokratska zajednica. U očekivanju širenja borbi i na području Bosne i Hercegovine, Hrvatska demokratska zajednica predlaže najjačoj muslimanskoj stranci, Stranci demokratske akcije, da se kroz civilnu vlast organiziraju i pripreme za obranu. Zamišljeno je tada da bosanski Hrvati i bosanski muslimani zajednički, kao teritorijalna obrana, stanu u obranu ove oblasti. Muslimansko političko rukovodstvo, međutim, izbjegavalo je zajedničke pripreme za obranu, tvrdeći da ne treba izazivati Jugoslavensku narodnu armiju. Pojedini su čak visoki muslimanski rukovodioci sprečavali svako veće okupljanje, pogotovo u svrhu obrane i naoružavanja pučanstva. Agresiju Srba i Jugoslavenske narodne armije dočekale su republičke vlasti i muslimansko rukovodstvo nespremni, pa su gradovi kao Zvornik, Foča, Srebrenica i Goražde padali ili bili okruženi gotovo bez otpora. Na prostoru Srednje Bosne obranu je morala započeti sama Hrvatska demokratska zajednica kroz organizaciju najprije civilne pa vojne vlasti, a kasnije i stvaranjem policijskih snaga i Hrvatskog vijeća obrane. Cjelokupna organizacija Hrvatskog vijeća obrane za područje Žepča i Usora ulazi u takozvanu treću operativnu grupu Hrvatskog vijeća obrane, u kojoj su formirane dvije brigade, Usorska i Žepačka. Te su dvije brigade Srbi razdvojili kotom Crni vrh koji su ranije zaposjeli. Na čelu s Ivom Lozančićem, zapovjednikom treće operativne grupe, Hrvatsko vijeće obrane tajno radi na planu osvajanja strateške kote Crni vrh koji je urodio plodom. Nakon ove akcije Srbi pokušavaju protuudare za ponovno osvajanje Crnog vrha. Iz smjera Teslića jake snage bosanskih Srba i Jugoslavenske narodne armije zauzimaju područje Komušina, nastanjeno pretežno Hrvatima. Srbi su zaustavljeni na crti Stražba, Dubrava, Beše, Kladari, Crni vrh. Cijelu 1992.-1993. godinu trajale su stalne borbe između snaga HVO-a i Srba, ali uspostavljene čvrste linije bojišnice Hrvatskog vijeća obrane ostale su neprobojne. Koncepcijom treće operativne grupe Hrvatskog vijeća obrane Središnje Bosne zamišljeno je da na Osori bude smještena jedna brigada, a u Žepačkoj dolini dvije brigade. Tako je nastala 110. brigada Hrvatskog vijeća obrane na Usori i 111. XP brigada Hrvatskog vijeća obrane s centrom u Žepču. Tijekom obrane od Srba poginulo je 116 bojovnika 111. XP brigade HVO-a, a samo 29 boraca iz svih muslimanskih vojnih snaga. Upravo je u ovim podacima najuočljivija istina o tome
tko je i s kakvim žrtvama uistinu obranio ovaj prostor. Iako je već bilo otpisano, Žepče je već 3. godinu nepobjedivo i odoljeva navalama svih napadača. U proljeće 1993. smanjuje se intenzitet srpske agresije, no Hrvatsko vijeće obrane i dalje budno prati sve događaje i pokrete. Ni zima, ni blato nisu uspavali niti demoralizirali bojovnike 111. XP brigade Hrvatskog vijeća obrane. U isto vrijeme, dok su bojovnici 111. XP brigade bili na položajima prema srpskim snagama, muslimani su ozbiljno pripremali potajni i podmukli napad na dojučerašnje saveznike. Vojska bosanskih muslimana postiže trenutačne uspjehe prilikom zauzimanja područja koje je dotad kontroliralo Hrvatsko vijeće obrane. U pobjedničkoj euforiji muslimani zarobljavaju cijelu brigadu Jure Francetić u Zenici. Osvojena su i hrvatska sela oko Zenice, te Kakanj, Guča Gora i Bugojno. Međutim, kao i Srbi ranije, ni muslimani nisu dobro ocijenili svoj položaj i snage. Civilna vlast u Žepču i 111. XP brigada pravilno su procijenili situaciju. Prateći događaje u ostalim zonama središnje Bosne, znali su da je bilo pitanje samo dana kada će muslimani napasti i Žepče. U Žepču se osjećala velika napetost jer su svakim danom dolazile izvješća o stradanjima Hrvata Srednje Bosne. Predsjednik HVO-a Žepče, Perica Jukić, i zapovjednik Ivo Lozančić imali su mnogo susreta s muslimanskim političkim vodstvom i zapovjedništvom 319. Brdske brigade Mosa. Vojno zapovjedništvo i civilna vlast HVO-a priređuju nekoliko pres konferencija radi upoznavanja javnosti sa stanjem na bojišnici, no bez rezultata. Muslimansko je vojno i političko rukovodstvo inzistiralo da se HVO stavi pod zapovjedništvo muslimanske takozvane armije Bosne i Hercegovine. 26. lipnja 1993. godine muslimanske vojne snage napale su položaje 111. XP brigade HVO-a na koti 803 iznad Brezovog polja. Ubijena su pritom 2 bojovnika, 3. je ranjen, a 1 uspijeva javiti o napadu muslimanskih snaga. HVO odmah započinje s organiziranom obranom područja koje je sada napadano iz više pravaca. Odjednom su napadale postrojbe iz čak 8 muslimanskih brigada 3. korpusa armije Bosne i Hercegovine. Specijalne postrojbe Hrvatskog vijeća obrane oslobađaju Žepče i Novi Šeher. Istodobno, cjelokupno stanovništvo izlazi na položaj obrane, spriječivši napade izvana i iznutra. Nakon 10-ak dana teških borbi za Žepče, ovaj je grad sličio razorenom Vukovaru. Iako je rat u okruženoj oblasti Žepče, civilni je život kontinuiran.